I pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednu epizodu desktopa i danas ću vam pokazati kako možete da promijenite, znači ceo, ne baš ceo sasvim, nego ceo vaš kompjuter na srpski. A možda i ceo, nisam siguran da li će baš sve da se promijeni. Valjda hoće. Znači ovako, idete u Control Panel. Ovako, stavite na Category, ovo View by Category, idete na Clock, Lagug and Region, idete na Region i ovo namjestite ono gdje će da vam piše da možete, evo ga tu, znači ovdje možete da dodajete nešto, da namjestite šta će sve ovdje da imate slovo da piše. Znači, ukratko da vam objasnim, ovo sam sve ja dodao i možete ovako to uraditi. Znači, vidite kako to funkcioniše. Znači, sada je na English, znači ja da pišem na engleski. Onda da promenim, na primjer, na srpski. Ćirilica, ja bih pisao ćirilicom. Sada kako to promenite? Znači uđete u da vratim na English. Uđete na Control Panel. Idete onda na kategoriji Small Icons, da bi lakše našli, idete na Lagug. I ovdje možete da dodajete šta će ovdje dole da vam bude. Naprimjer, uzet ćemo, idete ovdje na Add Laguge, izaberete ovdje, imate naprimjer pod dan nešto, pa pod B, E, K, P, R, S, evo naprimjer pod S imate srpski, i ovdje srpski, latinica, ćirilica, imate sve. Ja ću da uzmem nešto random, Japanese, add. Eto ga, sad kad uđem ovdje pisat će Japanese i sad mogu da kucam tim slovima, stvari valjda nešto zabagovalo, ne znam. Nema veze, znači uzete onaj jezik koji vam treba, na primjer ovo japanski, ne verujem da ko to može da uzme iz Srbije. Znači tako to dodajete. A zatim kako promijenite ceo kompjuter na srpski, idete na Location, stavite na Serbia, naravno gdje vi živite, onda idete na Administrator i kliknete Change System Locale. Ovdje će da vam piše koji je veći jezik, znači ovdje u ovom slučaju English. Idete Change System Locale i znači to je tu negdje, znači nađete ono jezik koji nam treba, znači treba nam evo ga, Srbija, ćirilica Bosna i Hercegovina, ćirilica Srbija, kliknite na to, kliknite OK, i onda će tražiti da vam se restartuje. Ja to neću sad uraditi, ali ja to vi možete tako da uradite, da promijenite ceo kompjuter. I naravno pokazao sam vam kako da pišete tim slovima, na primjer pišete ćirilicom, a kompjuter vam je na engleski ili na bilo koji drugi jezik. Sad, hvala vam, neću da restartujem. I hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da sam vam pomogao, vidimo se u sljedećem, poz!